Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Dobro nam došli u nedjeljni dnevnik. Evo što smo za danas pripremili. Najveća privatna investicija, novi niskopodni tramvaj, izgradnja podvožnjaka na Čepinskoj, samo su neki od aktualnih projekata u Osijeku. Iako su 2019. dobili centar za autizam, kvaliteta života njihove djece nije se poboljšala jer se sporazumi ne provode, upozoravaju roditelji djece sa autizmom. Senzibilizacija javnosti o problemu svih oblika diskriminatornih ponašanja, suzbijanje antisemitizma, radikalizacije i ekstremizma, ciljevi MUP-ova projekta. Najveća privatna investicija u novoj povijesti Osijeka. Novi niskopodni tramvaj i izgradnja podvožnjaka na najprometnijoj ulici u gradu. Četvorica gradonačelnika najvećih hrvatskih gradova za istim stolom. Uskrsnice umirovljenicima i bogat višednevni uskrsni program. Sve to u manje od 20 dana. Sadržajan početak proljeća u Osijeku prošli smo s još jednom sa gradonačelnikom Ivanom Radićem. Američka tvrtka Jabil, osnovana davne 1966. u svijetu danas broji više od 250.000 zaposlenih, a od iduće godine novih 1500 njih radit će u Osijeku. Najveća je to privatna investicija u modernoj povijesti Osijeka, ali i Hrvatske. Bavi se visokim tehnologijama, prvenstveno u području automobilske industrije i zdravstva. 1500 radnih mjesta. Znate i sami što to znači za naš grad. To znači ne samo vraćanje ljudi, nego to znači dolazak drugih ljudi u naš grad, jer mi postajemo definitivno grad poželjan za život. Ja bih još samo se oko gospodarstva osvrnuo da smo trenutačno u pregovorima sa još nekim svjetskim kompanijama kojima Osijek je poželjno mjesto. Razgovaramo s njima, pregovaramo, također imamo timove. Isto još uvijek sve držimo u tajnosti. Ali zato tajnosti nema kada je riječ o prometnoj infrastrukturi. Za godinu dana počinju stizati novi niskopodni tramvaj, ukupno njih 10, a najkasnije do kraja ove godine, no vjerojatnije i puno prije, otvara se podvožnjak na Čepinskoj. Taj podvožnjak će koštati 0 eura Osjećane, sva sredstva 85% i 15% su znači kroz Ministarstvo regionalnog razvoja i kroz Ministarstvo prometa, najprometnija gradska transverzala. Svi znamo, tamo je prije bila, prolazio je vlak koji je imao puno zaustavljanja, to je vlak često prolazio pa bilo puno zaustavljanja automobila. Taj problem se time rješava, dobijamo ljepši ulaz u grad. Bio je tu ministar Butković, dao mi je ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava za nove tramvaje. Govorimo o investiciji od 24-25 milijuna eura, što je jedna ogromna investicija, i tu moram napomenuti, kao i podvožnjak, ta investicija građane grada Osijeka neće koštati ništa. Tomašević Puljak, Filipović Radić, 4 nova gradonačelnika, 4 različite političke opcije, no zajednička inicijativa 4 grada. U želji da život u našim gradovima bude što bolji i kvalitetniji. Razgovarali smo prvenstveno o 3 teme. Jedna tema je, kao što ste sami rekli, bila i javni gradski prijevoz. Grad Osijek i grad Zagreb imaju jedini tramvaje. Razgovarali smo o tome, ali Zagreb potpisao dobio ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava za niskopodne tramvaje, ali isto tako budućnost je, kao što smo pričali, autobus, hoće biti električna energija, hoće biti na vodik. To je svakako bila tema. Tema nam je bila i priuštivo stanovanje, jedna tema je bila digitalizacija i treća tema je bila zeleno. Zeleni se sve više i dvostruki uzastopni hrvatski Eco City. Proljeće je stiglo, bliži se Uskrs, a s njim i bogat uskrsni program koji je započeo podjelom uskrsnica umirovljenicima. Mi smo za božićnice i uskrsnice osigurali u našem proračunu 400.000 eura u 5 razreda. Umirovljenicima već uskrsnice preko Hrvatske pošte i dolaze na kućnu adresu. Imamo na Veliki petak podjelu i pozivamo ovdje sve naše sugrađane da nam se pridruže podjelu fiša u Osječkoj tvrđi. Pripremit ćemo 2000 porcija fiša. Velika subota, šarana jaja bojama grada, gdje se predstavljaju manjine, svoju kulturu i gastro dio. Također imamo i naše motozeke. Na Veliki ponedjeljak je rezerviran za naš zoološki vrt.
Sve više manifestacija kroz cijelu godinu podiglo i turističke brojke, pa je ovoga siječnja i veljače u Osijeku zabilježeno najviše turističkih posjeta ikada. Gradonačelnik obećaje da će se u tom smjeru nastaviti i dalje, te najavljuje jednako sadržajno ljeto. Udruga obitelji djece s autizmom Dar iz Osijeka postoji od 2006. godine s jednim ciljem. Osigurati svojoj djeci sve što im je potrebno za funkcioniranje u vanjskom svijetu. Stvari su se pokrenule osnivanjem Centra za autizam i izgradnjom zgrade 2019. no nakon toga sve je ponovno stalo. Na svoje probleme ukazali su i danas na Svjetski dan svjesnosti o autizmu. I kroz pjesmu, i kroz ples, i kroz poruke, i kroz prisutnost u društvu, i kroz vapaje roditelja. Na sve moguće načine obitelji djece s autizmom pokušale su, barem danas na Svjetski dan svjesnosti o autizmu, ukazati nama ostalima da su ova djeca i ovi mladi ljudi tu, među nama, i da trebaju našu podršku i našu pomoć. Kad se vrpca prerezala i prekrasno naša plava zgrada otvorila, svi smo bili jako sretni jer je škola otvorena, vrtić je otvoren. Međutim, ono što je sporazumom potpisano, što znači cjeloživotna skrb osoba s autizmom, od rane dijagnostike, rane intervencije, vrtića, škole, a ono što je svima najvažnije, skrb za odrasle osobe, nije ispoštivano. Znači, Centar za autizam je počeo sa svojim radom 2019. godine, danas je 2023. godina. Uz sve to, kažu roditelji djece s poremećajima iz autističnog spektra, napravljene su i dvije velike greške. Osobe iznad 21. godine su ostale bez ičega, nisu morale. Prostor Grgora Čevapovića, koji je u vlasništvu centra, koji je obećan za odrasle osobe s autizmom, za poludnevni dnevni boravak, pa i drugi dio za smještajni dio, u manjim kapacitetima, ali ipak za smještajni dio, je ustupljen drugim korisnicima. Osim toga, Centar za autizam je potpisao dva ugovora putem kojih su se mogle pružati socijalne usluge. To znači dnevni boravak, poludnevni boravak i isto tako dodatne terapije za djecu koja su uključena u redovne škole, koja su integrirana. Oba ugovora su propala i niti jedna usluga nije ostvarena. Kada se sve ovo zna, ne čudi očaj roditelja koji su se u jednom trenutku ponadali da su na dobrom putu osigurati svojoj djeci prihvatljive uvjete za život, a onda je sve palo u vodu. Sada se ponovno nazire svjetlo na kraju tunela. Posljednjih dana imali smo dva sastanka u županiji, očekujemo treći, i neki prijedlozi su zaista jako dobri i relativno smo s njima zadovoljni. Međutim, mi smo navikli na obećanja, navikli na sastanke, uglavnom se to ne ostvari. Ukoliko se ostvari što nam je obećano ovaj put, fino. To je njihova odgovornost, oni to moraju. Čitav je niz usluga koje su sadržane u sporazumu, ali nikad nisu realizirane. Razlog za to ne leži u manjku stručnog kadra, mišljenja su roditelji. U Centru za autizam postoji dio stručnih osoba, ali i nestručno zastupljenih. Međutim, ja znam, bar evo iz mog iskustva, dok je moj sin bio tu godinu dana u Centru za autizam, osoba koja je s njim radila, učitelj je vjeroučitelj, nije stručan, ali ja sam bila s njim jako zadovoljna. Dakle, možete naći. Naravno, može se naći. Nije neophodno da bude baš struka. Tu je vrlo bitan stav i nekakav osjećaj kako treba s osobom, odnosno djetetom, postupati. No, gorući je problem činjenica da su mladi ljudi nakon 21. godine života isključeni iz to malo usluga koje im do tada stoje na raspolaganju. To je gorući problem i to bi svima trebalo biti najvažnije, čak i roditeljima djece od 2-3 godine, zato što će odrasli biti svi. Znači, sva ova djeca mlada, mala, koju vidite, će biti odrasli ljudi, a oni nemaju ništa. Znači, za nekoliko godina imat ćemo totalnu pandemiju odraslih osoba koji nemaju nikakvu skrb, koji su ostavljeni u kući, u svoja četiri zida i većinu vremena gledaju mamu ili tatu ili mamu i tatu, i to je više manje to. Dobitnica nagrade Utjecajne hrvatske žene 2023. u kategoriju vodstvo i inovacije je osnivačica i predsjednica udruge Klub članova Selo, Dijana Katica. U zemlji koja ima 90% ruralnog prostora, Dijana Katica je bila jedna od prvih entuzijasta i stručnjaka za ruralni prostor i turizam, a time se počela baviti još 1997. kada je osnovan Klub članova Selo.
Predsjednica udruge Klub članova Selo Dijana Katica našla se u društvu najuspješnijih žena iz cijeloga svijeta koje dijele hrvatsko nasljeđe i okupljaju se kako bi proslavile svoja postignuća, no i podučavale mlade generacije. Dijana Katica dobitnica je nagrade Utjecajne hrvatske žene 2023. godine. Međunarodna udruga žena sa sjedištem u Kanadi nagrađuje Utjecajne hrvatske žene. Mene su kandidirali sredinom prošle godine, isto je bilo 170 kandidata, nas 23 iz 10 država smo dobili nagrade. I moram reći da sam bila jako uzbuđena kao malo dijete, nekako drago ti, naravno kad te neko prepozna i onda onaj trenutak kad čekaš da izađeš na pozornicu, to kao organizator ne primijetiš, ali evo s ove druge strane je bilo lijepo. Dijana Katica već 10 godina uspješno vodi projekt Suncokret ruralnog turizma koji je postao jedna od najvažnijih nagrada i priznanja za kvalitetu u hrvatskom kontinentalnom turizmu. Jedan od razloga u obrazloženju zašto sam ja dobila nagradu je između ostalog i ovaj projekt Suncokret ruralnog turizma Hrvatske i rad na ruralnom turizmu u Hrvatskoj. U zemlji koja ima 90% ruralnog prostora, Dijana Katica je bila jedna od prvih entuzijasta i stručnjaka za ruralni prostor i turizam, a time se počela baviti još 1997. kad je osnovan Klub članova Selo. Pomaci su veliki. S jedne strane, ja sam stvarno ponosna da sam bila među prvih 5 ljudi u Hrvatskoj prije 20 i nešto godina, koji smo kao prvo upoznavali Hrvatsku, a sa druge strane putovali smo po Europi, po susjednim državama koji imaju razvijen ruralni turizam i općenito su se više bavili održivim ruralnim razvojem. Učili smo sebe, učili smo teren, to su onako bilo posebna emotivna vremena 90 i nekih. Prije 25 godina ni sami stanovnici ruralnog područja nisu bili svjesni bogatstva koje imaju. Često nam se znalo dogoditi kad dođemo negdje, onda kažu mi nemamo ništa, imamo recimo čvarke ili kulen, ljudi su se nekad sramili tog svog proizvoda, a onda se vratiš u Zagreb, onda nazove neki načelnik općine, joj, sjetio sam se, imam neku vodenicu, imam nešto. Dakle, stvarali smo, ali smo i međusobno se educirali i kreirali i jako sam ponosna na taj period. Posljednjih nekoliko godina Dijana Katica kroz različite programe i projekte radi na osnaživanju žena koje žive i rade u ruralnim područjima i to kroz njezin autorski projekt Ruralne Europljanke. MUP u suradnji s partnerima provodi multimodularni projekt Reci ne govoru mržnje. Za cilj ima senzibilizirati javnost o problemu svih oblika diskriminatornih ponašanja, suzbijati antisemitizam, radikalizaciju i ekstremizam. Kako se nasilje velikim dijelom preselilo na društvene mreže gdje se podjele produbljuju, policija se dodatno angažira na praćenju aktivnosti sumnjivih grupa i pojedinaca. Već se godinama u svijetu, pa tako i u Hrvatskoj, bilježi rastuća pojava takozvanog usputnog zla. Radi se o oblicima nasilja i zlostavljanja u kojima se počinitelji služe komentarima, znakovljem, društvenim mrežama, jednom riječju zlom namjerom koju nisu u stanju kontrolirati. Dok neke hejtere u red dovedu članovi zajednice, one druge u red želi dovesti policija. S tim je ciljem nedavno pokrenut projekt Reci ne govoru mržnje. Radi se o prvom multimodularnom projektu kod nas. Koji sa cilj ima senzibilizirati javnost o problemu svih oblika diskriminatornih ponašanja, suzbijati antisemitizam, radikalizaciju, ekstremizam i sve oblike diskriminatornog ponašanja. Cilj nam je kultura tolerancije, izgradnja mirnog okruženja, uvažavanje, suosjećanje i razvijanje međusobnog uvažavanja. Policija posebno počinje sve pomnije pratiti zbivanja na društvenim mrežama, ističu da je potrebno razlikovati mržnju od neslaganja, ali podsjećaju da neki puta ni kazneno-pravno nije lako odrediti gdje prestaje sloboda izražavanja, a počinje govor mržnje. Društvene mreže su nešto na čemu policija posebno radi i posebno kad govorimo o preventivnom smislu, radimo sa mladima. Govor mržnje je izrazito štetan, govor mržnje na određeni način sprječava razvoj civilnog društva i upravo u tom smjeru idemo na sustavni rad s odgojno-obrazovnim ustanovama da govor mržnje putem društvenih mreža bude što manje.
Zakon o suzbijanju diskriminacije poznaje gotovo 17 diskriminacijskih osnova. Svako stvaranje neprijateljskog, ponižavajućeg ili uvredljivog okruženja ili prouzrokovanje straha na temelju diskriminacije kažnjivo je novčanom kaznom i do 30.000 kuna. Najteži oblici govora mržnje kažnjivi su po kaznenom zakonu kao kazneno djelo poticanja na nasilje, a predviđena je kazna i do 3 godine zatvora. Korupcija, vladine mjere, rastave braka, isplate eura na bankomatima samo su natuknice za ono što vas čeka u idućim minutama u stalnoj nedjeljnoj rubrici 7 u 1. Kada bi se u teškoj konkurenciji birao događaj tjedna, u samom bi se vrhu našla već zaboravljena afera Agrokor stara 6 godina. Ako mislite da je počelo suđenje Ivici Todoriću, nekadašnjem vlasniku Agrokora i svojedobno jednom od najbogatijih Hrvata, varate se. Suđenje, ako ga ikada bude, sigurno neće početi ni u sljedećih 6 godina, a ako se ikada dogodi, trajeće bar 20. Mislite li da pretjerujemo, lako ćemo vas razuvjeriti. Prošloga tjedna, naime, odlukom optužnog vijeća Županijskog suda u Zagrebu, u takozvanom slučaju Veliki Agrokor, jednom od krakova te sage, zaključeno je da financijsko vještačenje u aferi Agrokor nije zakonit dokaz. To znači da je optužnica u ovakvom obliku kakav je došao pred sud pala poput trule jabuke sa stabla. Ivica Todorić naravno likuje, govori kako je sve gotovo i kako je on posve čiste, da je od prvoga dana u pitanju bila politički montirana optužnica i politički montiran proces. Zašto nisu u 6 godina nešto našli Ivici Todoriću? Retorički se upitao i najavio kako će sada on podizati tužbe protiv onih koji su srušili njegovo carstvo. I sve pomalo liči na Netflixove serije. Nakon prve sezone dolazi druga pa treća, sve dok postoji zanimanje javnosti ili dok glavni glumci ne odu s ovoga svijeta. U Ministarstvu pravosuđa i uprave planiraju potrošiti čak 640.000 eura za izradu web stranice na kojoj će građani moći prijavljivati korupciju. Sjednete lijepo doma za računalo, otvorite preglednik, slijedite upute i napišete tko je od vas tražio mito, kako se tko zaposlio u nekoj državnoj tvrtki ili kako recimo vaš susjed, stolar, zidar ili krovopokrivač radi na crno. U Ministarstvu pravosuđa javljaju mediji, zaključili su da građani ne shvaćaju kako se ondje itekako bore protiv korupcije, a da bi to shvatili, sada im daju priliku da se i oni, građani, uključe u borbu protiv korupcije, sive ekonomije, nepotizma te kriminala općenito. Građanima će posao olakšavati takozvani virtualni asistent koji će ih navoditi kako da prijave korupciju, nudeći jednostavna pitanja na koja treba odgovoriti, a onda im preostaje samo nekoliko puta kliknuti kako bi prijava bila do kraja ispunjena. Što će se događati dalje i tko će onda voditi računa o tim prijavama još ne znamo, ali iz prethodne priče o Agrokoru ne treba se nadati da će prijavljena korupcija doći brzo na red. U svakom slučaju, vlast će moći ušutkati građane budu li i dalje kukali kako je korupcija na sve strane i reći omogućili smo vam da prijavu podnesete iz vlastitog doma, a dalje prepustite institucijama da rade svoj posao. Nakon što je oko 3000 liječnika prije 2 tjedna prosvjedovalo na Markovu trgu ispred zgrade vlade, sada doktori i medicinsko osoblje najavljuju štrajk. Obznanili su to prošloga tjedna, ali kada će se štrajk dogoditi, nisu rekli. Uglavnom, nezadovoljni su što njihov prosvjed nije shvaćen ozbiljno. Na trgu Svetoga Marka pretprošle subote, kao što je poznato, liječnici su iskazali nezadovoljstvo svojim statusom, plaćama, ali i cjelokupnim stanjem u zdravstvenom sustavu. Utvrdili su i dijagnozu, rekavši kako je hrvatski zdravstveni sustav u teškom stanju i kako mu prijeti kolaps. O najavljenom štrajku liječnika i zdravstvenog osoblja kratko se oglasilo i Ministarstvo zdravstva. Kažu kako je, kao i do sada, ministarstvo otvoreno za dijalog, te da je to jedini put prema rješenju problema na koje ukazuju liječnici. I dodaju da su prosvjedi i štrajkovi legitiman način iskazivanja nezadovoljstva, ali da ne pomažu, naprotiv, udaljavaju nas od unapređenja zdravstvenog sustava, a time i od samih pacijenata. Tako smo čuli obje strane, ali ne i treću, pacijente. Oni ne mogu štrajkati, a štrajkati neće ni njihove bolesti, osobito ne one kod kojih svaki dan liječenja može biti presudan.
Provjereno, nije prvoaprilska šala, ali od 1. travnja na snagu je stupio četvrti paket vladinih mjera za zaštitu građana i hrvatskog gospodarstva vezano uz posljedice rata u Ukrajini, a tiču se energetske i prehrambene krize. Cijena plina ostaje nepromijenjena idućih godinu dana, a cijena struje do 30. rujna. Sve je to rekao je premijer i pohvalio se kako je njegova vlada s mjerama koje je poduzimala ostvarila ciljeve sigurne opskrbe struje, plina i goriva i to po prihvatljivim cijenama za građane. Vjerojatno ste na računima za struju i plin, koji nepogrešivo stižu na vaše kućne adrese svakoga mjeseca, primijetili kako ondje piše kolike bi cijene bile da nema vladinih mjera, a razlika je poprilična. No zbog takve cijene struje HEP se našao u grdnim teškoćama, pa ga vlada časti s 900 milijuna eura takozvanog dioničarskog kredita. Jer vlada, odnosno Hrvatska država, vlasnik je HEP-a. A to onda znači otprilike kao da 100 eura, koliko ih imate, iz lijevog premjestite u desni džep. Problem je samo u tome što vlada nema džep, već proračun, ali džepove imaju građani. Pa će one uštede na struji i plinu platiti oni koji uvijek sve plaćaju, porezni obveznici u ovoj državi, do čijih džepova stigne svaki račun. Želite li se razvesti, uskoro bi to moglo postati vrlo jednostavno, gotovo slično odlasku u kafić. U pripremi je novi zakon o izvanparničnom postupku, pa izglasali ga Sabor, Hrvatska će uz Rumunjsku imati najliberalniji razvod braka u Europskoj uniji. Ako nemate djece, bit će dovoljno da s partnerom od kojeg se želite razvesti odšećete do prvog javnog bilježnika i kažete kako biste se željeli razvesti, potpišete izjavu, platite javnobilježničku uslugu i ajmo ča. Ne trebaju vam ni odvjetnici, ni sudovi, niti bilo kakva objašnjenja zašto se razvodite. Sve je jednostavno da jednostavnije ne može biti, jedino što će vas stajati nešto više nego dok se razvod braka odvijao na sudovima. Tamo je tarifa bila 300 kuna ili sadašnjih 40 eura, a javni će bilježnici sasvim sigurno podići tarifu. U Hrvatskoj se inače razvede svaki treći brak, a kako će biti budemo li se u buduće mogli razvesti i kod javnog bilježnika, vidjet ćemo. U svakom slučaju valja se prisjetiti jedne dobre izreke kako u Hrvatskoj ima krajeva gdje svatovi traju duže od braka. Ako vas je živciralo što prilikom podizanja gotovine vaš bankomat isplaćuje novac u apoenima od 10 ili 20 eura, to je priči došao kraj. Ove subote, možda ste to već primijetili, bankomati su počeli isplaćivati novčanice od 50 i 100 eura. Tako vam se više neće događati da prilikom podizanja 200 eura dobijete i 15-ak novčanica koje jedva ugurate u novčanik. Sada će ih biti 2, 3 ili 4. U Hrvatskoj je trenutno oko 4000 bankomata, a uskoro bi ih trebalo biti postavljeno još 1500, osobito na Jadranu, kako turisti koje očekujemo ne bi morali čekati u redovima zbog podizanja novca. Za sada, koliko se zna, bankomati neće izdavati novčanica od 200 ili 500 eura. S obzirom na primanja velikog broja stanovnika, a osobito umirovljenika, novčanica od 500 eura koja se ionako postupno povlači iz opticaja, mnogi od njih neće nikada ni držati u ruci, jer 500 eura više od 3750 nekadašnjih kuna, a prosječna mirovina u Hrvatskoj daleko je ispod toga iznosa. Pa je njihovim korisnicima i novčanica s dvije nule manje, ona od 5 eura, pravo malo bogatstvo. Svi oni koji ne gledaju prijenose sjednica Hrvatskog sabora ni ne znaju što propuštaju. Obično misle kako je to dosadna prazna priča u kojoj zastupnici iz šupljeg prelijevaju prazno te da nema smisla buljiti u televizor, zijevati i lagano umirati od dosade. Ali takvi se grdno varaju. Sjednice sabora itekako znaju biti zabavne, uzbudljive, napete, a često i komične. Takva jedna epizoda dogodila se tijekom prošlotjedne rasprave o izvješću o radu Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa i to, čujte sada, za razdoblje od 2019. do 2021. godine. Dakle, rasprava o lanjskom snijegu. Ipak, zastupnik Mosta Nikola Grmoja silno se htio javiti za riječ, što mu predsjedavajući, potpredsjednik sabora Ante Sanader, nije omogućio. Grmoja se uzjogunio, nije se dao otjerati s govornice, pa kad nisu upalile ni izrečene opomene, pozvana je saborska straža da Grmoju iznese iz sabornice. Bilo je zabavno gledati ih kako miču Grmoju. Borba je bila neravnopravna. Trojica čuvara jedva su nekako oteglila zastupnika Mosta iz dvorane, a zastupnik Bauk s mobitela je u znak podrške
puštao pjesmu Chicago Jure Stublića u kojoj se pjeva kako su gangsteri opljačkali narod cijeli. Bilo je smiješno, ali pokušajte tek zamisliti kako bi se namučila saborska straža kada bi iz dvorane morala iznositi Peđu Grbina. U kopnenim predjelima početak tjedna donosi promjenjivo vrijeme uz sunčana razdoblja, no uz povremeno više oblaka u istočnoj Slavoniji mjestimice je moguća slaba kiša. Diljem zemlje bit će vjetrovito. Na kopnu će puhati umjereni jak na udare i olujan sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Zahladit će. Jutarnje temperature zraka na kopnu će se kretati između 0 i 5 Celzijevih, danju se očekuje između 6 i 11 stupnjeva. Nadamo se da niste još uvijek spremili zimske jakne i čizme, očito će nam još trebati. Hvala vam lijepa na gledanju i ugodan ostatak nedjelje. Doviđenja.